Sumnjive privatizacije, politički kriminal, kriza izvršne vlasti. To je ova zemlja danas i to u trenutku kada bi sve političke opcije ubrzano trebalo da rade na provođenju uvjeta u približavanju evropskim integracijama i boljem životu građana Bosne i Hercegovine. Umjesto toga imamo očitu krizu dvije vlade. Jedna od glavnih uloga u oba slučaja ima SDA. Gost dnevnika je predsjednik ove stranke Sulejman Tihić. Dobro večer. Dobro večer. Gospodine Tihiću, da li puca koalicija SDA-HDZ? Postoje određeni problemi u odnosima između ove dvije stranke koji se kreću od pitanja gradonačelnika Mostara, zatim rada federalne vlade do svih ovih preglasavanja koji se dešavaju na vijeću ministara. Pa evo, možemo uzeti zadnji događaj kada su ministri iz reda hrvatskog naroda rekli da će u buduće bojkotovati rad federalne vlade. Mislim da onaj ko se odluči da bojkotuje rad neke institucije, on snosi i odgovornost, znate, i na njega pada odgovornost. Tim prije što u konkretnom slučaju, to je samo jedan prijedlog odluke o kojem će se raspravljati na zastupničkom domu, zatim na domu naroda. Pa ukoliko bude se pokazalo da je ugrožen etnički interes Hrvata, postoji i Ustavni sud. Međutim, bojim se da često puta, to je praksa i jedno iskustvo me naučilo, da iza onih velikih priča o zaštiti etničkog interesa stoje neki lični, grupni, materijalni, često puta kriminalni interes. Možete li biti malo konkretni kada su u pitanju kriminalni interesi? Što je tačno u pitanju? U konkretnom slučaju trebamo sačekati i vidjeti šta je u pitanju. Ja ne želim, niti bi ikada volio da ministri iz reda SDA donose odluke koje bile na štetu bilo hrvatskog, bilo srpskog naroda. Međutim, isto tako nećemo pristati na ucjene da se pod zaštitom etničkog interesa provlači određeni materijalni, grupni, lični ili kriminalni interes. Sutra imate sastanak sa predsjednikom HSP-a Zvonkom Jurišićem. Da li u stvari tražite nove partnere u vlasti? Pa vidite, ja sam skoro imao razgovore sa gospodinom Božom Ljubićem. Sutra imamo sa HSP-om. On su također tražili da sjednemo, razgovaramo o pitanjima i temama koje su od interesa za sve političke stranke. To je uglavnom ustavna materija i nije dovoljno imati jednoga partnera, treba imati više partnera. Zbog toga ćemo sutra razmijeniti mišljenja prvenstveno o ustavnoj materiji sa HSP-a. Dragan Čović je od vas tražio da uskratite podršku direktoru HTA Mostar Stipi Prliću. Šta ćete uraditi? Vidite, mi ćemo, kada to pitanje dođe na dnevni red, glasati za onoga kandidata koji ispunjava propisane uvjete i za koga stoje rezultati rada. Da li, gospodin Prlić, po vašem mišljenju, ispunjava te uvjete? Po mišljenju ministra koji je predložio, ispunjava. Jasno je da stranački predstavnici u vladi ne donose velike krucijalne odluke bez konsultacija sa samom strankom. U tom kontekstu, da li ćete podržati privatizaciju? Da li smatrate da je pravo rješenje u ovoj krizi privatizacija Energoinvesta i Bosna Lijeka? To traži jednu širu elaboraciju, ali kratko. Mi smatramo da treba krenuti u proceduru priprema za donošenje jedne takve odluke. Da li ćemo donijeti pozitivnu odluku ili negativnu, zavisi od elemenata koji nam budu predočeni tom prilikom. Kada se bude donosila odluka, svakako javno, transparentno, kroz vladu, kroz parlament i kad budemo imali sve elemente za ili protiv privatizacije, stranka demokratske akcije će iznijeti svoj stav. SDA je najavila povlačenje iz vijeća ministara. Hoćete li to uraditi? Pa vidite, mi smo nezadovoljni, kao i mnogi drugi radom vijeća ministara. Nezadovoljni smo etničkim rasporedom, odlukama, imenovanjima, često puta preglasavanjima. Znate, vidjeli ste da su ministri iz reda bošnjačkog naroda preglasani kad je bio zakon o popisu stanovništva, zatim kad je bio zakon o produženju mandata stranih sudija i tužilaca. Mi smo bili za produženje mandata, a ministri iz reda HDZ-a i SNSD-a nisu bili za tu odluku. I vidjeli ste da postoji jedan debalans na štetu Bošnjaka. Od 24 imenovanja, 12 su Srbi, 7 Hrvati, 4 Bošnjaci i jedan iz reda ostali. Tako da mi smo na to ukazivali i ne volimo da se koristimo tim argumentima
pretjeranog iscanja zaštite etničkog interesa. Međutim, sad je to stvarno prešlo jednu mjeru i mi smo tražili da se taj zaustave te tendencije. Međutim, ukoliko se to ne desi, hoćete li izaći? Mi ćemo tražiti da se usvoji jedan sporazum kojim bi omogućio i sada i u budućnosti jedan etnički raspored u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine. Znači, prema onome kako stoji u članu 9 Ustava Bosne i Hercegovine, treba osigurati na glavnim pozicijama etnički raspored u skladu sa strukturom stanovništva Bosne i Hercegovine. Da, to je jasno, to je nešto što je već ranije dogovoreno, ali ukoliko se i to ne desi, ukoliko ne dođe do potpisivanja tog sporazuma, šta onda, je li SDA definitivno izlazi iz vijeća ministara? Mi smo rekli, ukoliko se ostvari one prijetnje o kojima govori predsjedavajući Špirić, gdje je rekao da će povezati, da će zaustaviti imenovanje zamjenika predsjedavajućega ukoliko SDA ne pristane da se, ne znam ti, iz reda srpskog naroda imenuje direktor uprave za indirektno oporezivanje. Znate, mi nećemo pristati na te ucjene. To je sigurno. Znate, jer pitanje zamjenika predsjedavajućeg, to je paket koji je podrazumijevao i poziciju predsjedavajućeg SNSD-u. Na osnovu tog sporazuma o uspostavi parlamentarne većine izabrani Špirić. I to se ne može ni s čim drugim vezati. Ukoliko oni budu protiv imenovanja Ahmetovića samo zbog toga što mi ne želimo pristati na njihove ucjene, onda ćemo se mi jednostavno povući iz vijeća ministara. Nećemo biti ni o parlamentarne većine. Smatrat ćemo da su oni odustali od toga sporazuma i mi nemamo više šta tražiti u tom vijeću ministara. SDA je oštro reagirala na prekjučerašnju posjetu Dragana Čovića i Milorada Dodika Srbiji. Šta mislite, šta je pozadina te posjete i zašto tako oštra reakcija? Vidite, možda se tom pitanju daje veći značaj nego što treba. Možda je to i posljedica činjenice da već nekoliko godina nemamo zvaničnih posjeta između institucija Bosne i Hercegovine i Srbije. Međutim, posjeta predstavnika, da tako kažem, srpskog i hrvatskog naroda, Beograd, znate, bez Bošnjaka stvara određene sumnje. Međutim, nije moguće. Nećete reći da ste prošle godine vi sami bili kod Borisa Tadića. Drugo, ja sam bio sam kao pojedinac, a drugačije kad se dvojica predstavnici srpskog i hrvatskog naroda isti dan susretnu sa predsjednikom Tadićem. Međutim, bez obzira na sve, znate, ja smatram i uvjeren sam da se u Bosni i Hercegovini ne može ništa rješavati bez Bošnjaka. Nije se to moglo ni 1991. godine. A isto tako mislim da ni predsjednik Tadić ne bi pristao na takve, ili želim da vjerujem da ne bi pristao na takve dogovore. I za kraj još jedno pitanje. Hoće li SDA, ukoliko u parlamentarnu proceduru dođe SDP-ov prijedlog zakona o porijeklu imovine, podržati taj prijedlog? Mi ćemo podržati prijedlog onoga zakona kakav postoji i u drugim demokratskim zemljama Europske unije. Da li je to taj prijedlog SDP-a ili uz neke korekcije, ali u svakom slučaju smatramo da jedan takav zakon treba. Gospodine Tihiću, hvala lijepo što ste bili gost Dnevnika.